Bivša učesnica realitija zadruge Sanja Stanković udala se u tajnosti. Sanja je najpre objavila video u zagrljaju svog izabranika dok je bila u venčanici i sa krunom na glavi. Ovo je odmah sve iznenadilo. Ubrzo se presvukla u kraću belu haljinu. Stigla je torta na nekoliko spratova, ukrašena belim cvetovima. Sanji i njenom suprugu, za kog mnogi komentarišu da je ozbiljan frajer, su na svadbi pevali bračni par Aca Ilić i Biljana Jeftić. U jednom momentu se iz Starleta uhvatila mikrofona te je zapevala pesmu Oči oči. Kako je sve izgledalo na slavi imate priliku da vidite u videu. A kakva je ovo epidemija venčanja u tajnosti naišla, ostaje da vidimo. Prvo Nenad Aleksić Ša, sad Sanja, da vidimo ko je sljedeći.